Ovo je Elizabeta Adžaga u najljepšem trenutku u svom životu. Ispunjen Lisinski plješće, ona se nakloni u znak poštovanja i zadovoljstva, a onda sjeda za klavir. Sva pozornost isključivo je na njoj. Ona razmišlja o tome što će, 2 godine kasnije, reći u serijalu Kroz ciglene uši. Iako sam klasično obrazovana, znam cajke više nego svi vi. Sve od čabana. Daleko si, niko te drugi ima. To znam. Elizabeta je pijanistica, koncertna prvakinja, studentica na postdiplomskom studiju komorne glazbe u Beču. S Elizabetom sam se našao u hrvatskom Leskovcu, jer kada nije u Beču ili na turneji, onda je najčešće tamo, u obiteljskoj kući. Mjesto je to iz kojeg je svakodnevno putovala u Zagreb, u srednju i glazbenu školu, pa onda i na muzičku akademiju. Prema vlastitom iskustvu, do Leskovca je najbolje ići vlakom, no o tom potom. Violina mi je najdraži instrument. Ups. Možda zato jer je nedosanjani san. Imala sam kao mala jednu plastičnu violinu koja bi svirala za Elizu kad bi samo micala gudalom. Ali klavir je tako neka ostvarena ljubav, prizemljena, prava, realna. A violina je propala veza. Dugo sam mislio kako je glazbenicima lako. Neš ti. Malo dođu, nešto prošvrljaju po instrumentu, zabavljaju se i onda to još i dobro naplate. No za samo nekoliko desetaka minuta koncerta Elizabeta vježba nekoliko stotina sati. Njeni glazbeni pedagozi obožavaju je od malena, a prijatelji je pamte po dugoj plavoj kosi i loknama koje je mama radila prije svakog nastupa. Znači mi se sad trenutno nalazimo na 3. katu jedne kuće. Klavir je donesen s kranom, ne znam kako se to zove, dizalica, koja je kao u crtiću dizala klavir na terasu ovog 3. kata. I naravno nožice su maknuli i unosili su klavir kroz ta balkonska vrata i moglo u svakom trenu doći do Tom i Jerry situacije u kojoj klavir pada na glavu nekome na ulici. Klavir mi nikad nije pao na glavu. Ovu hrvatsku pijanisticu ruskih korijena, koja je prvu međunarodnu nagradu osvojila još 2006. godine, u zadnje vrijeme muči bol u rukama i leđima. Višegodišnje sviranje Rahmanjinova, Mozarta i prljavog kazališta došlo je na naplatu. Zagrebačku akademiju ne pamti po nečem prezabavnom, međutim, sjeća se kako su violinisti, prije nego je izgrađena nova zgrada muzičke akademije, vječito vježbali po WC-ima. Najdraži nastup izvan Hrvatske mislim da bi bio u Sankt Petersburgu. Svi koji znaju za moje ruske korijene se pitaju da li je moja obitelj glazbeno obrazovana, jer se Rusiju vrlo često povezuje sa glazbom i kulturom. Međutim, nitko u mojoj užoj i široj obitelji nije glazbeno obrazovan. Ja sam prva probila led, slučajno. Меня зовут Елизавета, мне 25 лет, я играю фортепиано. И сейчас я разговариваю с одним умным человеком. Vježbanje 6 sati na dan, razmišljanje o glazbi, putovanja, koncerti, studiji. Tako izgleda Betin život posljednjih godina. Iako je stalno ponavljala da nije rasistica, rekla je kako su joj bijele tipke na klaviru draže od onih crnih. Nikada nije pila pivo i svirala klavir u isto vrijeme, a promiče kampanju dok piješ ne sviraj, i to na međunarodnoj razini. Što se tiče povrtlarskih poslova, ova pijanistica ima iskustva u zaljevanju cvijeća i povrća i to je stavila u CV. Ne voli kruške, a nije željela komentirati nedavnu aferu mandarine. Najdraži hrvatski glazbenik joj je Boris Papandopulo, a ljubav je za nju, kad s osobom s kojom jesi, pričaš kao sam sa sobom. S puno ljubavi, za kraj je podijelila svoje viđenje umjetnosti. Za mene je umjetnost jedno malo dijete koje sa sobom moraš cijelo vrijeme voditi, koje nikad ne odraste, ne možeš ga nikad napustiti. Uvijek mora biti dio tebe i dio tvoje osobnosti i uvijek se moraš brinuti jesi dovoljno vježba ili nisi.
voliš ga, obožavaš ga, ali cijelo vrijeme imaš neku brigu u glavi. Tako da za mene je to općenito klavir. A umjetnost je nešto što onda površinski prikazuješ drugim ljudima i oni vide zapravo taj gotov produkt, dok je ovo sve iza na nama da proživljavamo.